Trebali biste imati ispravan pogled na vjeru u Boga i trebali biste se truditi primiti Božju riječ. Morate jesti i piti Božju riječ i morate biti sposobni živjeti istinu. Posebno morate biti sposobni vidjeti njegova praktična djela, njegova divna djela diljem svemira, kao i praktičan rad koji on čini u tijelu. Kroz svoja praktična iskustva ljudi mogu cijeniti kako Bog čini svoje djelo u njima i koja je njegova volja za njih. Svrha svega ovoga je ukloniti pokvarenu sotonističku narav ljudi sa svom nečistoćom i nepravdom u sebi odbačeno, sa svojim lažnim namjerama odbačenim i s istinskom vjerom u Boga. Samo s istinskom vjerom možete istinski voljeti Boga. Boga možete istinski voljeti. Samo na temelju svoje vjere u njega možete li postići ljubav prema Bogu bez vjerovanja u njega. Budući da vjerujete u Boga, ne možete biti zbunjeni oko toga. Neki ljudi su ispunjeni energijom čim vide da će im vjera u Boga donijeti blagoslove, ali gube svu energiju čim vide da moraju podnijeti pročišćenje. Je li to vjerovanje u Boga? U konačnici, u vjeri morate postići potpunu i apsolutnu podložnost Bogu. Vjerujete u Boga, ali dalje postavljate zahtjeve od njega. Imate mnoga religijska uvjerenja kojih se ne možete odreći, osobne interese kojih se ne možete odreći, a i dalje težite tjelesnim blagoslovima i želite da Bog spasi vaše tijelo, da spasi vašu dušu. Sve su to ponašanja ljudi koji imaju lažan pogled. Iako ljudi s religijskim uvjerenjima vjeruju u Boga, ne nastoje promijeniti svoj stav i ne teže spozna i Boga. Umjesto toga, oni samo teže tjelesnim interesima. Mnogi među vama imaju uvjerenje koje spada u kategoriju religijskih uvjerenja. To nije prava vjera u Boga, da bi vjerovali u Boga. Ljudi moraju imati srce spremno patiti za njega i volju da se predaju sve dok ljudi ne ispune ova dva uvjeta. Njihova vjera u Boga je nevažeća i neće moći postići nikakvu promjenu u svom stavu. Samo oni koji istinski teže istini traže spoznaju Boga i žude za životom su oni koji istinski vjeruju u Boga. Riječ, svijetem, pojava i djelo Boga. Oni koji žele biti savršeni moraju proći pročišćenje.